Zašto mi kažemo da će jedna od implikacija biti značajan porast nelegalne kupnje i nelegalne trgovine i prekogranične kupnje? Ako pogledate sve zemlje susjedne zemlje Hrvatskoj, ovdje su prikazane cijene jedne kutijice Ronhilla u tim zemljama. Onda vidite da ako Hrvatska ima cijenu kutijice Ronhilla od 18 kuna, Mađarska ima 17, a Slovenija čak nešto nižu 16,4 kuna, što je na nivou od oko 90 i nešto posto u odnosu na cijenu Ronhilla u Hrvatskoj. Međutim, ako pogledate istočnije od nas, zemlje sa kojima imamo najveću granicu, a to je Bosna i Hercegovina, cijena kutijice Ronhilla je 7,6 kuna, što je 42% od cijene kutijice Ronhilla u Hrvatskoj. Slična situacija u Srbiji, to je 43% i u Crnoj Gori 41% od cijene Ronhilla u Hrvatskoj. Uz granice koje mi imamo, vidite, 930 km sa Bosnom, 240 sa Srbijom i nekih 25 s Crnom Gorom, zasigurno će doći do povećane prekogranične kupnje.